Glazbe svijeta. Putujmo svjetskom glazbenom baštinom. Glazbeno putovanje Europom. Azijom. Afrikom. Australijom. Južnom i Sjevernom Amerikom u programu Radio postaje Mir Međugorje. Poštovani slušatelji, radio postaje Mir Međugorje. Nakon prigodnih adventskih skladbi na početku mjeseca prosinca, u ovoj posljednjoj emisiji u 2022. godini govorit ćemo o blagdanu Božiću, čiji su vjerski sadržaji i kulturološki okvir njegova kalendarskog smještaja postali neiscrpno umjetničko nadahnuće tijekom stoljeća svim kršćanskim narodima. Kako se slavi Božić i koji su običaji, doznat ćemo u nastavku emisije. Slavljenje Božića predstavlja nešto najsvečanije i najromantičnije u kršćanskom svijetu. To je blagdan iskonske radosti djece Božje, gdje kršćani doživljavaju tračak milosti, blagoslova i blaženog veselja, što se postiže dubokom vjerom da je Bog među nama, da nam je blizak i da se rodio kao čovjek. Božje utjelovljenje u osobi malog djeteta u jaslicama stvara izraz stvarnog veselja u ovim blagdanima. Tu se uklapa i sve ono što je izraz folklora i pobožne fantazije. Ukratko,
cijelo ljudsko biće odaje izraz božićnog veselja i ushićeno treperi u božićnoj noći sa svješću da je Bog među nama, da nas dariva svojim mirom i blagoslovom. I played my drum for him, ba-ra-ka-bum. I played my best for him, ba-ra-ka-bum-bum, ra-ka-bum-bum, ra-ka-bum-bum. Then he smiled at me, ba-ra-ka-bum-bum, me and my drum. Oh.
Kada je u pitanju slavljenje Božića, nekada i sada, s pregledom od jednog do drugog mjesta u jednom ili drugom narodu, moraju se uočiti razlike. Te razlike ukazuju na mnogovrsnu složenost i bogatstvo načina slavljenja, gdje povijesne prilike pogoduju, pojednostavljuju ili guše pojedine običaje božićnog svetkovanja. Civilizirani kulturni svijet s prizvukom globalizacije teži uniformnosti, ujednačavanju sa svojim odrednicama koje bi po mogućnosti vrijedile za cijeli svijet. Time se zapostavljaju i ruše običaji koji su karakteristični za pojedina područja i imajući u vidu ovakve tendencije uviđamo da se mnogo toga mijenja u slavljenju Božića. Svijeta. Putujmo glazbenom Europom. Koliko poznaješ europsku tradicijsku glazbu? Možeš li nabrojati 2 europska tradicijska plesa, a 3 tradicijska glazbala europskih naroda? Govori nam svakog drugog četvrtka u mjesecu doktorica etnomuzikologije Lidija Vladić-Mandarić sa Sveučilišta u Mostaru. Better watch out. You better not cry. You better not pout. 'Cause I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. He's making a list, checking it twice. Who's naughty and nice? Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. You better watch out, you better not cry, you better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He knows when you're away. Slaviti Božić u novom ruhu suvremenog katoličkog svijeta podrazumijeva nekoliko stavki ujednačenih i karakterističnih za cijelo katoličanstvo, a to je ispovjediti se tijekom došašća, okititi bor, pripraviti jaslice, stvoriti blještav ugođaj osvjetljenjem i kićenjem domova i naselja, ići na polnoćku ili koju dnevnu misu, obaviti bogojavljenski blagoslov i namaknuti dobroga jela i pića. U ovakvom suvremenom obilježavanju božićnih blagdana gube se i zaboravljaju narodni običaji koji su onako više lokalnog karaktera i koji se mijenjaju i dopunjuju od mjesta do mjesta. Naime, trebali bismo čuvati i njegovati drevne i lijepe običaje uklapajući ih sa suvremenim novostima koje dolaze sve više do izražaja u božićnim slavima. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake.
born on Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day. Objedinjujući stare narodne običaje i suvremeno spremanje, slijedimo kontinuitet spomena na Kristovo rođenje. Time će svako naše slavljenje Božića biti kršćanskije i bogatije u doživljaju. Jednostavno, imati će više duše, biti će bliže betlehemskom ozračju. Katolici su imali i još uvijek imaju lijepe običaje koji dolaze do izražaja pri slavljenju Božića. Jedan od takvih je vrijeme Adventa, koje predstavlja dužu pripravu za slavljenje Božićnih blagdana. Pored ispovjedi postavlja se Advent s 4 svijeće koje se pale po jedna prema adventskim nedjeljama, tako da zadnju nedjelju gore sve 4 svijeća. Na Svetu Luciju se sije pšenica koja nas podsjeća na novo života, na naše preporođenje s Kristovim dolaskom s jedne strane, te na kruh naš svakdanji pripravljen od te žitarice s druge strane. A very Merry Christmas.
24. prosinca pada zimski solstici, kada se pale vatre kao i za ivandanske krijesove uoči ljetnog solsticija, da bi se uz bdjenje iščekivalo rođenje. Padnji dan je dan velike pokore, odnosno velikoga posta. Prema običajima iz davnih vremena, post i nemrs na badnji dan bio je u rangu pokorničkih dana čiste svijede i velikoga petka. Primjerice, dobro bi se prala i čistila tepsija od svake masnoće kako bi kruh bio po mjeri posta toga spomenutoga dana. Ono zbog čega je badnji dan poznat i po čemu je dobio ime je badnje drvo. Naime, paljenje badnjaka, unošenje slame u kuću, kolendavanje, sijenje pšenice, jaslice, samo su neki od raznolikih običaja koji se vežu uz radosno božićno vrijeme. Također, na badnji dan ili koji dan prije kite se domovi, naselja, a najatraktivniji od svega je kićenje bora, koje kod nas stiže sredinom 19. stoljeća i uglavnom utjecajem njemačke tradicije. Glazbe svijeta. Putujmo svjetskom glazbenom baštinom. Glazbeno putovanje Europom, Azijom, Afrikom, Australijom, Južnom i Sjevernom Amerikom u programu Radio postaje Mir Međugorje. Just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write, may your days be merry and bright. Za ovako veliku svetkovinu domaćini bi se uvijek pobrinuli za obilan stol u svojemu domu. Nakon čestitanja Božića u mnogim domovima za doručak bi se jela pečenica s hrenom, hladetina, domaće kobasice, kulen, slanina, pršut sa sirom i maslinama. Božićni ručak uključivao je juhu, meso, razne pečenke s povrćem, hladetinu, sarmu, pirjani kiseli kupus, kiselu repu, krumpir, razne vrste kruha kao što je božićna pogača, česnica, krsnica, božićnja, križnica, pa peciva, voće i brojna druga jela. Od slastica se jedu torte, rahnječe, makovnječe, kolači od oraha, rogača, sira, suhi sitni kolači, paprenjaci, smokvenjaci, medenjaci itd. Bye.
yes, it's Christmas. Thank God it's Christmas. For one night. Thank God it's Christmas. Na Božić se često odlazi na tri mise, za početak na polnoćku, na sam Badnjak na kojoj bi se dočekao Božić, zatim na ranojutarnju misu Zornicu, takozvanu malu misu, gdje se obično pričešćuje, a na poludanicu, danju ili velu misu odlazi se po danu. Na prvi dan Božića obično se ostaje kod kuće, a drugi dan Božića ide se u posjet rođacima i susjedima. Prvi posjetitelj koji bi posjetio kuću za Božić, takozvani polaznik ili položar, trebao bi biti zdrav, krepak, veseo, što bi domu donijelo sreću, a često su se unaprijed domovi dogovarali o takozvanom slučajnom posjetitelju da se ne bi izazvalo nesreću. Koledanje ili čestitarenje činilo se pjevajući tradicionalne božićne pjesme, a čestitare bi se često i darivalo. Neki od običaja zadržali su se do danas, a neki su postali dio bogate kulturne baštine kojom se naravno valja dičiti. No ono što bih još rekla je da se na polnoćki prvi put pjevaju božićne pjesme koje su sastavni dio bogoslužja i to redoslijedom Kyrie eleison, Svim na zemlji mir veselje, Dvorani neba, U to vrijeme godišta i Radujte se narodi. Postoje i drugi redoslijedi i druge božićne pjesme. Naravno, nije svugdje isto, no obično se na kraju izvodi Tiha noć. Tönt es laut von ferne und nah.
It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje i svim ljudima dobre volje želim čestit i blagoslovljen Božić, a ujedno mirnu i laku noć. Putujmo glazbenom Europom. Koliko poznaješ europsku tradicijsku glazbu? Možeš li nabrojati dva europska tradicijska plesa, a tri tradicijska glazbala europskih naroda? Govori nam svakog drugog četvrtka u mjesecu doktorica etnomuzikologije Lidija Vladić-Mandarić sa Sveučilišta u Mostaru.